Jaffa keks ti poklanja svijet igara. Dan ili Nedam. Izaberi svog avatara. Igraj kao Dan ili kao Nedam. Na disku su igrice koje te spremaju za veliko online takmičenje. A na omotu upakovanja su kodovi koji ti mogu pomoći da osvojiš vrijedne nagrade, igraću konzolu ili LCD televizor. Dobrodošli u Dan ili Nedam svijet igara. Hvala ti što postojiš.